Hvaljen Isuse Marija, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je Gospodnji, šesta uskrsna nedjelja. U današnjem evanđelju po Ivanu čitamo kako Isus svojim apostolima obećaje Duha Božjega. Njegova životna snaga želi nas prožeti utjehom i ohrabriti nas za izazove svakidašnjica, jer djelovati u njegovom duhu znači vjerovati životu i odvažiti se uvijek iznova za nešto novo. Evo nas opet nakon dužeg vremena u studiju Radosne vijesti, a danas imamo čast tu istu radosnu vijest podijeliti s našim gostom iz Kuzmice na domak Požege. S nama je velečasni Ivica Bošnjak, župnik župe Svetih Kuzme i Damjana u Kuzmici. Hvala Isuse velečasni župniče, dobro nam došli. Novijek Isuse Marija, hvala lijepo vama na pozivu. Evo, otvarate ponovno sezonu emisija Radosne vijesti iz studija Slavonsko-brodske televizije. Drago nam je da ste došli i što ste izdvojili vremena. Evo da narodu i svijetu donesemo radosnu vijest. Za početak, evo, da protumačimo ovo nedjeljno evanđelje koje nas, evo, tješi po Isusovom obećanju da će nam dati duha branitelja, ali istovremeno daje nam i nalog budite spremni. U Duhu Svetom imamo snažnog zagovornika i branitelja, trebamo slušati njega, njegov savjet. Kako ćemo slijediti njegove upute i poticaje da budemo i ostanemo slobodni i sigurni, posebno u ovim teškim, izazovnim i nesigurnim vremenima? Da, dobro pitanje. Pa evo, proslavili smo našu najveću svetkovinu Uskrsnuća Gospodnjega, Uskrs, ove godine malo u drugačijim okolnostima, nažalost. Ali nas to ne treba obeshrabriti. Ovi prelijepi dani Vazmenoga Trodnevlja, kada smo razmišljali o stanovljenju Svetoga Reda i Svete Euharistije, pa zatim Veliki petak, muka Gospodnja, Isusova smrt, Isusovo sahranjivanje u grob i onda iščekivanje Uskrsa, razbudilo je u nama onu nadu Uskrsa, bili mi doma ili u crkvi pod ovim prilikama pod kojima smo se pronašli. Ne može u nama ugasiti onaj plamen vjere koji gori u nama cijelo vrijeme. Sad se nalazimo u jednom periodu vazmenog očekivanja nove, možemo reći, pedesetnice duhova prema kojima idemo. Prije toga ćemo proslaviti, evo sada u četvrtak, u Zašašće Gospodnje, kada Isus uzlazio na nebo, bio je okupljen sa svojim učenicima, a možemo se nekako možda staviti u taj događaj, pomalo si napraviti neki scenarij, pa su gledali Isusa koji je bio živ među njima. Isus je hodao 40 dana nakon Uskrsa sa svojim učenicima. I nije samo se objavio svojim učenicima, nego ga je i šire mnoštvo vidjelo. Tako da su mnogi postali svjedoci njegova uskrsnuća. I sad učenici jedan put svjedoče da Isus uzlazi Ocu nebeskome. Sigurno su mu rekli, poostani s nama, pa sada su se mnogi osvjedočili da si ti živ. Zašto sad odlaziš? Budi ovdje s nama. Daj nam i dalje te svoje hrane kojim si nas hranio i prije svoje muke i smrti i prije svoga uskrsnuća i sada dok si s nama ovih 40 dana. Ali Isus kaže, ja uzlazim na nebo da bi vam došao on branitelj, da bi vam došao posvetitelj, da bi došao tješitelj. I nama je potreban Duh Sveti. Isus je znao da ono što je on htio započeti, da djeluje na ovoj zemlji, da to mora započeti sa Duhom Svetim. Da ono što je on činio, da nastave i njegovi učenici. I zato nam je ostavio dar Duha Svetoga. Dar Duha Svetoga koji želi prožeti nas kao pojedince, njegovu crkvu i čitavo čovječanstvo. I zato se na blagdan pedesetnice spustio Duh Sveti. Evo možemo reći da su Isusovi učenici napravili prvu devetnicu nakon što je Isus uzašao na nebo, rekao je molite za Duha Svetoga. I oni su se okupljali i zadnji dan su se okupili u Čenakolu zajedno sa Marijom i razmatrali su sve te dane. Što Isus htio reći? Molite za Duha Svetoga. Na koji način da molimo za Duha Svetoga? Razmatrali su to. Međusobno su razgovarali o tome. Onda su se okupili, idemo moliti za Duha Svetoga. I taj dan, onda je došla sila Duha Svetoga nad njih i ono što možemo iščitati kao jednu veoma veliku i snažnu poruku iz tog događaja je prvo njihovo iščekivanje. Nisu se predali malodušju, nekom razočarenju. Znači, bili su postojani u molitvi zajedno sa Isusovom majkom Marijom. I druga stvar, u njima je bio neki strah.
pa kako ćemo mi to, kako ćemo mi navješćivati Božju riječ, ići među narode, pa postoji velika opasnost da će nas progoniti, prvo Židovi, pa zatim Rimljani, pa pogani, kako ćemo mi to učiniti? Mi smo plašljivi. I spušta se sila Duha Svetoga i znamo iz Djela apostolskih, Sveti Luka nam svjedoči, on je napisao tu knjigu, kako su jedanput učenici postali neustrašivi, kako su postali slobodni od straha, kako su postali slobodni od samih sebe, od svih onih nekih zebnji u srcu koje su oni imali. I postali su neustrašivi, postali su sigurni u Isusu Kristu i u njegovom duhu da mogu izići na ulice Jeruzalema i hrabro navještati Božju riječ. Evo, Duh Sveti u njima stvorio tu slobodu i tu sigurnost. I nama je potreban Duh Sveti zato što nas On stvara, On nas oživljava i On nas posvećuje, nas kao pojedince, to vidimo u prvoj crkvi, a onda i kao crkvu, kao Božje djelo na zemlji. Mi ne možemo bez Duha Svetoga u osobnom životu. Duh Sveti nam želi dati darove i plodove po kojima nas čini sličnima sebi. Ono što je živao Isus Krist. Mir. Evo, Sveti Pavao govori svojim poslanicama koji su plodovi Duha Svetoga. Tko to ne želi savršeno u sebi imati? Unutarnji mir, uslužnost, dobrotu, blagost, poniznost, veselje u Duhu Svetome. Nas kratkoročno mogu zadovoljiti i osobe, neke stvari, materijalizam, neki događaji. Ali često puta kad to sve prođe, kad se čovjek nekako izdovolji s time, opet ostaje neka praznina. A tu prazninu u potpunosti može ispuniti dar Duha Svetoga. Evo, kako se približavamo svetkovini pedesetnice, nekako mi je baš ovih dana dolazila u misli i u srce sestra Marijam iz Betlehema, koja je bila jedna Palestinka, koja je bila, za nju se kaže da je glasnica Duha Svetoga. Imala je izrazitu pobožnost prema Duhu Svetom. Živjela je u 19. stoljeću. Došla je u Francusku, ušla je u karmelski red i ona je zaslužna za osnivanje karmelskog reda u Betlehemu. I bila je izričito pobožna Duhu Svetome. Ona je osjetila kolika je važno za jednog kršćanina da se moli trećoj božanskoj osobi. I majka naučiteljica u njezinom redu, kada je promatrala sestru Marijam, znala je reći kako je uvijek bila u tom jednom zanosu i kako je uvijek vidjela na njoj jednu preobrazbu iz tog njezinog odnosa prema Duhu Svetom. I to je ono što nama treba, da bismo mi bili slobodni od svega i sigurni u sebi i u odnosu i prema Bogu i ljudima, treba nam dar Duha Svetoga. E sad, današnji kršćani nekako su pozvani upoznati vlastitu vjeru, imati hrabrosti, svjedočiti tu vjeru i drugima i razložiti ju dakako i biti spremni u poniznosti, znači upravo što ste govorili, dar Duha Svetoga, poniznosti, učiti od drugih ljudi. U čemu kao takvi činimo krive korake? Da. Ja bih rekao da se mi možda nekako brzo uplašimo. Uplašimo se onoga što Gospodin može učiniti s nama. Jel tako? Iz tog prijateljstva koji se rađa sa našim Bogom. Prije svega mi danas kršćani nekako smo upali pomalo u neku... Ta Papa Franjo govori o toj jednoj svjetovnoj duhovnosti gdje mi smatramo ponekad i u crkvi da puno toga ovisi o nama. Mi ćemo ovo, mi ćemo ono, naši projekti i tako dalje. Sve to potrebno. Znači, potrebno je imati projekte, potrebno je ići prema realizaciji toga, potrebno je, znači, ne biti u nekoj letargiji i u crkvi, i mi kao kršćani. Međutim, ono što mi počesto izgubimo nekako iz svoje svijesti, te duhovne, je kad mi nešto radimo i nastojimo, da molimo i srcem i zovemo Duha Božjega u to. Ja ću dati jedan primjer. Evo, na moje župi, to je onako kad tražite srcem nešto, ali ne želim, Bože, da to bude nešto moje, nego daj da bude tvoje. Ti mi pošalji, ako je to tvoja volja. Baš sam onako prije jedno godinu i pol dana zavapio Gospodinu za vrijeme klanjanja, pa daj pošalji mi nekoga ko će mi
svirati i pjevati na klanjanju. Stvarno želim onda da ti bude od srca ovdje slavljenje, da ti možemo lijepo i zapjevati i da nam bude evo, i nama ugodno s tobom i tebi s nama. I evo samo par sati nakon te molitve pred presvetim javio mi se jedan prijatelj, kaže, e Ivice, razgovarao sam s jednim prijateljem, znaš, bili smo na kavi, pa smo došli na tu ideju da bi možda mogli formirati neki bend koji bi ovako neki zbor koji bi mogao pjevati, na primjer, na klanjanjima. Pa možda bi to moglo biti kod tebe. Evo, znači, ja se u tom prepoznao, evo Bože, ti to želiš. Ja sam to tebi stavio, ja sad molim za to. Evo, ti sad reguliraj to. Ali tako, evo, mi se često puta možda bojimo staviti u Božje ruke nešto. Mi mislimo da to puno toga ovisi o nama. A treba nekad razlučivati da li je to nešto moje, da li je to od Boga, to je jako bitno. A papa Franjo, a i njegov prethodnik papa Benedikt, pa i papa Ivan Pavao II, nam govore konstantno da budemo svjedoci. Da budemo svjedoci, radosni svjedoci evanđelja ondje gdje živimo, ondje gdje djelujemo. Rekao bih ovako, da bismo mi, evo imamo Bibliju ovdje, Sveto pismo, trebamo biti, nastojati, trudit se, biti Sveto pismo koje hoda. Je li tako? Znači, da ne budemo obeshrabreni u navještanju Božje riječi. Da ne budemo obeshrabreni i malodušni, jer je to naš kršćanski poziv. To je naše poslanje koje smo primili po sakramentu krštenja. Idite po svijetu i svjedočite vam. Možda će netko baš danas po meni, po vama, po kršćaninu, bilo kojem trećem, četvrtom, petom, danas moći prepoznat Sveto pismo po našem životu, po našem djelovanju. To je naše poslanje koje je izazovno. Nije lako biti kršćanin. Ali kažem, opet se vraćam na vaše prvo pitanje i na Duha Svetoga i na milost koju nam On daje. Ali to se rađa iz našeg osobnog susreta sa Bogom. Iz molitve i nadasve iz svetih sakramenata iz kojih crpimo milost pravoga života u Bogu. O vjernosti Kristu i svojoj kršćanskoj vjeri puno možemo naučiti i od svetih Kuzme i Damjana, zaštitnika, liječnika i ljekarnika. Koje primjere iz njihova života evo, možemo slijediti? Da. Evo, to su zbilja jedni veliki junaci jednog vremena u crkvi, a to je rano kršćanstvo. Mi znamo negdje do 4. stoljeća, dok kršćanstvo nije dobilo slobodu Milanskim ediktom, da su gotovo svi sveci bili mučenici, oni koji su prolili svoju krv za Isusa. Evo, među njima su bili i sveti Kuzma i sveti Damjan. Oni vam dolaze iz jednog grada Enea u Arabiji u 4. stoljeću, pardon, u 3. stoljeću. Bili su braća i bili su odgojeni u jednoj kršćanskoj pobožnoj obitelji. I imali su, otkrili su u sebi, dakle, taj dar ljubav prema medicini. I tu su se školovali kako bi mogli liječiti druge u njihovim bolestima. Međutim, iz tog jednog odgoja kršćanskog, pa iz onog osobnog odnosa sa Bogom, oni su pristupali bolesnicima iz one ljubavi prema Kristu. Ta ljubav prema Kristu je u njima rađala tu ljubav prema bližnjima. I oni su, kako su njegovali bolesnike da budu zdravi u tijelu i da zdravi ne obole, isto tako su vodili jako veliku brigu da iz tog pristupa prema tim bolesnicima ti bolesnici upoznaju Isusa Krista. Tako da je se mnoštvo pogana obratilo iz susreta sa svetim Kuzmom i svetim Damjanom. I naravno, kada je zato čuo u Lizi, u gradu gdje su oni djelovali, gradski načelnik Lizije, kad je čuo da su oni kršćani, sveti Kuzma i sveti Damjan, onda ih je pozvao i tražio ih je da se odreknu svoje kršćanske vjere. Jer je mnoštvo pogana se bilo krstilo upoznavši Isusa Krista. On je njima obećao različite službe, nagrade i tako dalje, međutim, oni to nisu htjeli prihvatiti. Oni su to odbijali. I onda su bili mučeni. Sjekirom im je bila odrubljena glava na kraju. Ono što možemo naučiti iz njihovog života
je prvo, ja bih se prvo vratio na obitelj. Znači, važnost obitelji. Kršćanske obitelji koja evangelizira u jednom poganskom okružju, poganskom vremenu. Papa Benedikt XVI je rekao Hrvatima koji su 2012. godine išli u Rim napraviti zahvalno hodočašće zbog njegovog dolaska u Hrvatsku. Kada je dolazio nama u pastoralni pohod, onda je rekao Hrvatima, svim biskupima koji su bili ondje, kako su obitelj, vjera i evangelizacija nerazdvojivi. Evo, to vidimo iz primjera obitelji Svetog Kuzme i Damjana. I onda na kraju neustrašivost. Neustrašivost koju su oni imali, a to je ona sloboda i sigurnost u Duhu Svetome. Evo, u nastavku možemo predstaviti župu Kuzmica koja je upravo posvećena ovoj dvojici svetih mučenika Kuzme i Damjanu. U 2018. proslavili ste jubilej 50 godina osnutka župe. Evo, kakav je danas duhovni i pastoralni život? Kakve pobožnosti obavljate? Evo, koliko imate vjernika? Koliko mladih, prvopričesnika, krizmanika? Kakav je natalitet? Kakav je obnoviteljski rad u župi? Da, dobro. Evo da, 2018. godine smo proslavili 50 godina župe. Župa je osnovana 1968. godine. Veliki broj Hrvata, najviše sa područja Hercegovine, Sjeverna Hercegovina, to je područje Rame, zatim južna dole Hercegovina, Široki Brijeg, Župa Kočerin, zatim Stolac, a onda potom i Hrvati iz Bosanske Posavine su u velikom broju dolazili na područje današnje Župe Kuzmica. Današnja župna crkva je bila kapela župe Svete Terezije Avilske u Požegi. I misa je bila jedan put mjesečno i kako je taj vjerni puk dolazio i kako su oni bili pobožni, onda su tražili da misa bude svake nedjelje. I onda su postepeno počeli tražiti da se osnuje župa. I onda im je obećana župa i ona je osnovana 1968. godine dekretom iz Zagreba 4. siječnja. I tako se počeo razvijati župni život u novoosnovanoj župi. Župa danas ima otprilike 1700 vjernika. Prema našem popisu kojeg smo mi napravili prilikom ovogodišnjeg blagoslova obitelji. Župa se nalazi na dobroj relaciji, ja ću tako reći, na dobrom području između dva grada, između Pleternice i Požege. 6 km do Pleternice, 6 km do Požege. Tu smo negdje u sredini i župa se nalazi na području ta dva grada. Imamo filijale, znači središte Kuzmica, Viškovci, Srednje Selo i Blatsko koje pripadaju Pleternici i Drvišaga kao najveća filijala pripada gradu Požegi. Župni život, ovaj vjerski, nastojimo da bude, ajmo reći, tako vitalan. Nama je jako stalo da bude i nataliteta, usporedbe radi. Prošle godine smo imali 19 krštenja i 22 sahrane. Znači, u nekom smo minusu, ali da. Ono što nas ohrabruje je da ima interesa mlađih obitelji i dolaze da se nastane na području naše župe. Tako da nismo u tom nekom smislu velikom minusu, ali sigurno da bismo bili sretni da ima puno više i rađanja i krštenja, a manje sprovoda. Ono što kao osobno, kao župnik, nekako nastojim pojačati u našoj župi je taj jedan vjerski život kroz dvije snažne pobožnosti. A to je euharistijska pobožnost i marijanska pobožnost. Tako da svakodnevno molimo Svetu Krunicu prije Svete Mise, ne samo u mjesecu svibnju i mjesecu listopadu, nego tokom cijele godine. I isto tako, znači, euharistijska pobožnost, euharistijska klanjanja. Imamo, znači, jedan zbor mladih koji pjeva i animira klanjanje koje uglavnom imamo svake druge srijede u župi, u večernim satima. A onda isto tako, evo sad smo krenuli u ovome mjesecu svibnju sa cjelodnevnim euharistijskim klanjanjem petkom. Za sada idemo samo prvi petak u mjesecu, ali želja mi je, ako Bog da, možda i svaki petak ima zainteresiranih. Imamo stražare koji su se javili, koji žele bdjeti svaki sat pred presvetim. I ono što sam vidio
prošli petak da su ljudi dolazili iz sata u sat i molili su kako u šutnji, tako i zajedno od 8 sati ujutro do 19 sati do večernje svete mise. Ljudi su gladni, ljudi su žedni, žele se napiti sa pravog izvora, a najbolji izvor je živi Isus u presvetom oltarskom sakramentu, koji nas onda vodi i do Euharistije, ali tako. Evo, vi ste nekako u vašem obrazovanju teološkom usmjereni bili na duhovna zvanja, pa evo, kakva je situacija po tom pitanju? Znamo da je žetva velika, a radnika malo, a Gospodin stalno poziva nove radnike u svoju žetvu. Kako motivirati mlade da se odazovu na Kristov poziv i što je ključno u formaciji za duhovna zvanja? Dobro pitanje. Veliki izazov. U radu sa mladima, ono kao svećenik, uvijek nekako propitujemo se na koji način im prvo donijeti Krista. Meni je uvijek nakon na srcu i sadržaj, znanje. To je jako bitno. Ja baš sam neki dan pričao sa jednim mladićem koji je uvijek je bio u crkvi, ali onako prošle godine je otišao na jedan tečaj vjere na Kursiljo, na jedan otok, i on je doživio produbljenje sadržaja vjere katoličke, ali dobio iskustvo i duha. I jučer me pitala jedna osoba ono, što bi jedan katolik trebao znati o svojoj vjeri? Onda sam mu ja postavio pitanje, imaš li katekizam katoličke crkve? U katekizmu katoličke crkve je sva blagost naše katoličke vjere. Biblija, Sveto pismo i katekizam katoličke crkve, to ti je potrebno za tvoje znanje. Ali isto tako je potrebno i ono iskustvo vjere. Evo, to mi je prva stvar. A onda druga stvar, gledati u mladima da li netko ima taj duhovni poziv. Primjećujem kod nekih da čak i imaju. Ali što? Ne treba biti nasilan. Prva stvar, treba moliti. Isus je rekao, molite gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Znači, prvo što Isus rekao za duhovna zvanja je molitva. A onda onaj naš trud pastoralni na razini župe, u radu sa ministrantima, sa mladima, na biskupijskoj razini mi imamo dosta toga u Požeškoj biskupiji, a i u vašoj biskupiji dosta ima. Znači da organiziramo događaje gdje će mladi imati priliku doći razmatrati o svom životnom poslanju, gdje će moći razlučivati svoje zvanje. To je ono što mi nastojimo i sa mladima u Požeškom kolegiju. Rekao bih, nije malo sjemeništa, ali gdje imamo aspirante koji aspiriraju na duhovni poziv i gdje ondje kao duhovnik u razgovoru sa njima razlučujemo, promatram, gledam što se to događa s njima, ali isto tako ih ono ostaviti u slobodi, pratiti ih molitvom i da dobiju jednu unutarnju sigurnost da to Isus uistinu želi od njihovog života. Tako? Tako da potrebno je moliti, bdjeti, promatrati i staviti ih i na izazov. Nekad onako možda i upriti prstom u njih i reći, zar ti možda ne misliš da te Isus poziva u neko možda drugačije poslanje kao što je svećeništvo, redovništvo, misionarska služba ili nešto slično. Vjerujem svjedočiti vlastitim primjerom odaziva na Kristov poziv. To bi trebali definitivno, je li tako? Nadam se. Vi ste se odazvali već ima dugo, je li tako? Mislim, mladi ste svećenik. Da, 8 godina sam svećenik. Zaredio sam se 2012. godine. Ušao sam u bogosloviju 2006. godine nakon srednje ekonomske škole u Požegi, smjer komercijalist. To sam maturirao i onda sam otišao u bogosloviju u Đakovo, potom u Rim. I rekli ste, evo me, Gospodine. Rekao sam, evo me. Osim njemu, kome zahvaljujete najviše na formaciji, na motivaciji, potpori? Tako je. Zahvaljujem se prije svega obitelji koja je pružila jedno svjedočanstvo vjere. I sa majčine i sa očeve strane. To su, ima uzora molitelja. Ali isto tako i župnicima koji su bili u mojoj rodnoj župi, a to je župa Svete Barbare u Jakšiću, a to je veličasni Josip Bogović, koji je, on je znao na neki način promatrati
i onda staviti na izazov. On je prema meni to učinio. Ja jesam u srcu osjećao poziv već u 8. razredu. Ali vas je on potaknuo. Znači. Ali me on u biti potaknuo. Da, bila je jedna ekipa mladića moje generacije koji su išli tada na Šalatu u Sjemenište. Ja nisam bio među njima. Ja sam već bio odlučio da ću ja ići u ekonomsku školu. Međutim, on me pozvao na jednu kavu, što se kaže, na jedan razgovor. I onda mi je onako zanimljivo mi je rekao, valjda nekad neki drugi vide nešto što mi ne vidimo ili ne želimo priznat. Onda su ti dečki, baš kolege, rekle kao, dajte vi pozovite Ivicu. On bi trebao ići, a mi čak i ne. To mi je bilo vrlo zanimljivo. Tako da smo razgovarali o tome, ali ja se nisam dao. Ja sam rekao, budem ja prvo završio ekonomsku školu, pa ako gospodin bude nešto činio, onda budem vam se ja javio. I onda kroz srednju školu rastete moja prisnost sa gospodinom. Razlučivao sam nekako tiho u molitvi to svoje zvanje. Krenuo sam češće onako i kroz tjedan ići na svete mise. Postao sam čitač u crkvi i onda jednostavno, evo, nakon mature došao sam župniku i rekao da, evo, to je to. Božja riječ je djelovala. To je to, čitali, da. Znači, odlično. Hvala što ste podijelili s nama to svjedočanstvo. I evo, za kraj poruka gledateljima Radosne vijesti. Kako svaki od nas može, evo, sljedeći Kristovo utješno ohrabrenje iz vlastitog iskustva vjere pomoći drugima i druge tješiti, napose u teškim trenucima životne svakodnevice? Ono što moramo imati uvijek nekako prvo na srcu, onda i na umu, da je Bog ljubav. Bog je ljubav. Mm-hmm. Bog je ljubav koja se želi objaviti svakom nama pojedinačno. I to je zanimljivo iz života sestre Marijam iz Betlehema, gdje ona iz osobnog odnosa sa Duhom Svetim je spoznala kad god ga zazove, on dolazi, njegova utjeha dolazi, njegova radost dolazi, njegov odgovor dolazi. Možda ne uvijek onako kako bismo mi to htjeli. Ali kad iskreno srcem zazovemo njegovu ljubav, njegovu prisutnost, njegovu pomoć, Bog dolazi. Bog ne može da ne dođe. Jer Bog ljubi svoje stvorenje. I zato se ne trebamo nikada bojati bilo kojih životnih okolnosti. Kako možemo tješiti druge? Ono što ste pitali. Dobro je kad imamo, ako smo prošli kroz neko životno iskustvo, nekad se pitam, Bože, pa zašto moram sad proći kroz ovo i kroz ovo, ne? I onda kad prođe neka duhovna borba, ajmo to tako nazvati, i onda kad vam dođe neka osoba sa nekim problemom, onda kažete, e pa ovo sam ja proživio, Bogu hvala. Sad mogu razumjeti osobu. Mogu imati jednu empatiju sa tom osobom, onda mogu podijeliti jedno svoje iskustvo i možda dati jedan duhovni recept na koji način bi se čovjek trebao postaviti pred tim svojim nekim izazovom. Često puta govorimo ovdje sad o nekim osobnim problemima. Postoji neke obiteljski problemi koji su na različitim razinama. O čemu god se radilo, trebamo samo imati u svojoj svijesti, a onda i pozvati Boga u svoj život, u svoju obitelj i dopustiti mu da on blago, kako Duh Sveti čini, kao lahorje, da uđe u to sve i da mijenja. Ono što bi, kao na kraju, a ona uvijek na kraju jest Marija, a nalazimo se u mjesecu svibnju, pred kojim god smo životnim problemima, poteškoćama, nejasnoćama, bolestima, nevoljama, krizama, nevoljama, utjecati se njezinom bezgrešnom srcu i tražiti utočište i pomoć naše nebeske majke koja je uvijek uz nas i uvijek nam je spremna pomoć. Po Mariji ćemo k Isusu, sigurno. S Marijom Isusom. Hvala lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji, veličasni Ivica Bošnjak, župnik župe Svetih Kuzme i Damjana u Kuzmici. Evo, donijela nam je radosnu vijest ove 6. uskrsne nedjelje. Hvala vam lijepo što ste bili s nama. Vjerujem da ćemo tu radosnu vijest ponijeti u narednom tjednu koji je pred nama. Do sljedeće nedjelje. Lijep vam pozdrav. Doviđenja.